Kamo pobjeći od vrućina ako ne u zeleno srce Hrvatske, Gorski kotar? U Novoj pričam ti priču razgovaramo s Jelenom Holenko, najpoznatijom goranskom lisicom. Iako je nismo stavili soli na rep, čuli smo štošta zanimljivoga. Poslušajmo je. Lynx & Fox je sve ono što ja jesam oformljeno u posao. Volim ljude, volim komunicirati s njima, volim stvarati situacije da je ljudima dobro, volim pričati zanimljive priče, volim, šta još turistički vodiči rade? Preporučiti nešto dobro nekome. Ok, ja sam ovdje doma, ovdje već nešto znam to dobro, ajmo još to istražiti, ja ću biti specijalist za Gorski kotar. Nema ni jednoga, znači to mora da je dobar put. I zapravo je. Ja sam turistički vodič, pokretač promocije destinacije. Vidim da stvarno, znači da činimo razliku i da se ljudi radi naših priča zainteresiraju za destinaciju. Moj savjet kolegama vodičima bi bio uvijek težiti k tome da budeš drugačiji i ne se bojati biti autentičan. Gorski kotar je još uvijek neotkrivena destinacija, znači destinacija kao nekakav mali taj draguljčić zeleno-plavi koji tek čeka da ga otkriju pravi gosti. Svima su puna usta priče o cikloturizmu, a ja mislim da mi ćemo se prije ostvariti u holjačkom. Taj hiking, walking turizam, ljudi koji su spremni na nogama preći određen dio šume, mjesta pored jezera, pored vode do nekog vrha, da bi zapravo upili onako u srž šta se ovdje događa. Jer ti ipak moraš malo udahnuti taj svježi zrak, možda pobrat nekakvu samoniklu jestivu biljku s poda ili jagodu, bobicu, pomučit se malo da do nečeg dođeš i onda te nekako, ajmo reći, ta priroda nagradi. Znači imamo nekoliko zanimljivih jezera gdje se može također isto voziti sa čamcem, splav, a i rafting na rijekama, kupanje. Zapravo mislim da ćemo porastom temperature na moru postati ta behind the Adriatic destinacija za kupanje. Sve što tu nađete je još uvijek iskonski. I ako neko nešto zezne, to nije namjerno, to je zato jer evo, ljudi tu stvarno koji se bave turizmom, jednostavno još uvijek onako, zapravo ja mislim da žele sve najbolje, ali da možda još nije to onaj nekakav namješteni turistički doživljaj. Jedna od novih stvari u Lynx & Foxu su otvoreni obilasci Gorskog kotara s vodičem. To je kreirano, to je moja ideja, kreirano je jer sam htjela svima približiti zapravo Gorski kotar kroz oči domaćina, mene, lokalnog licenciranog vodiča. Tako da na mojoj stranici Lynx & Fox možete pratiti otvorene obilaske i pozivam vas da se na njih priključite. Eto.